Večerašnja tema predavanja jeste geopolitičko određenje pripadnosti Istre u zadnjih 100 godina, točnije od Prvog svjetskog rata do današnjih ili najnovijih dana. Po čemu je značajna ta tema, odnosno kojim istraživačkim pitanjem pokušavam aktualizirati tu temu? Pa pitanjem sljedećim: je li Istra, a znamo da je doživjela više teritorijalnih i upravnih pripadnosti, je li ona sama po sebi utjecala na to ili postoje drugi vanjski čimbenici koji su to na neki način suodredili, ako ne dominantno odredili? Moja je hipoteza da zapravo podjele u Istri koje su se događale, a one ključne su Prvi svjetski rat, kraj Prvog svjetskog rata kad Istra pripadne Italiji, drugo je kraj Drugog svjetskog rata kada opet Istra pripadne Jugoslaviji ili najveći dio. U svim tim situacijama su zapravo akteri bile strane sile, i to sile sa zapada, ponajviše dakle pitanje Italije i njezine politike i redentističke u odnosu na širenje prema Jadranu, prema obali koja je prva točka, prvi korak jeste Istra, i drugo jeste sukob one druge centralne ili središnje sile od Prvog svjetskog rata osobito, a i kasnije, a to je zapravo u širem okruženju Rusija, odnosno Srbija kao eksponent jedne politike širenja prema Jadranskom moru, dakle prema zapadu, izlazak na Jadransko more. Mnogima se činilo da je ta dilema riješena nakon 1945. godine. Moja sljedeća teza jeste da i nije riješena ta dilema, nego da je u drugim oblicima, drugim metodama rada zapravo i dalje postala ta tendencija kako sada Istru ili koliko toliko vratiti u prostor Italije, zapada, ili opet postala je tendencija kako tu Istru vratiti opet prema Srbiji, prema ovome istočnome dijelu. Jasno, u tom dijelu između Drugog svjetskog rata i 90. godina riječ je bila o širanju ne snagom vojnom, diplomacijom ili slično, već snagom ideologije i zapravo dekroatizacije Istre. I konačno moja treća teza jeste da i nakon 90. a osobito u 90-ima, u doba tranzicije, raspada Jugoslavije, kada se stvorio takozvani geopolitički strateški vakuum na prostoru gdje je Istra tada državno pripadala, da su opet se pokazali te tendencije kako Istru, kao jedan slučaj Istre, kako ju dezorganizirati, destabilizirati i kako zapravo nju i dalje učiniti jednom neuralgičnom točkom, jednim slučajem i na taj način u nekakvoj duljoj perspektivi također zadržati svoj geopolitički interes, dakle ili sa strane, opet rekao, Srbije sa istoka ili Italije sa zapada. I zaključno također potvrđujem tezu da ti napori koji za sad nisu uspjeli, jer je se nakon 90. godina javio novi, do sad nikada akter, čimbenik, a to je samostalna država Hrvatska, i to je pitanje sada izgleda na neko duže razdoblje riješeno, ali ne i zauvijek. Tendencije će dalje postojati kako destabilizirati Istru. O tom imam posebno poglavlje gdje govorim da postoje neke tendencije, sigurno, no one su malo skrivene, one se daju u obliku zaštite ljudskih prava, zaštita manjina, one se prikazuju kao europske vrijednosti, kao multikulturalizam, kao regionalni identitet, kao autonomija, kao regija, ali sve su to po mojim tvrdnjama i mojim tezama i čini mi se dokazanim tezama, to ću pokušati činiti, to su dijelovi jedne suptilne metode kako Istru i dalje ostaviti kao Istru slučaj, na taj način nekoj doglednoj mogućoj budućnosti kad dođe do nekog novog geopolitičkog vakuma ostvariti tu svoje interese.